Jako nevrijeme pogodilo Dubrovnik. Pune ruke posla imali vatrogasci i žurne službe poplavile brojne ulice te objekti. Burno na vijećničkim pitanjima župan Nikola Dobroslavić na meti oporbenih vijećnika. Županijski HNS bira novo vodstvo, u igri su i neka stara lica. Cijenjeni gledatelji, lijepi vam pozdrav, pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Jako grmljavinsko nevrijeme pogodilo je danas šire dubrovačko područje. Dubrovački vatrogasci imali su pune ruke posla. Poplavile su brojne ulice te ugostiteljski objekti. Posebno kritično bilo je na Kantafigu te na Stradunu gdje je vodena bujica izbijala šahtove i rešetke. Poplavila je ljekarna na Stradunu, a na Pilama je pukla cesta. Nakon nevremena stvorile su se ogromne gužve u prometu. Ipak meteorolozi za sutra najavljuju vedro i sunčano vrijeme. Jedino pitanje je hoće li Dubrovčani imati pitku vodu. A nije nam zanimljivo, nama je obaveza da to moramo raditi. Gdje može biti zanimljivo neka nezgoda, nevrijeme, tako da se izjavi. Costa Rica now is raining too much. I na Kostarici pada puno kiše, ali samo na sat vremena. Ovdje pada grozno čak 3 sata. Nadali smo se plavom nebu i suncu, ali mislim da ću eventualno uživati i u ovakvom vremenu. Održana je druga po redu županijska skupština. Posebno zanimljiva bila su vijećnička pitanja, a najčešća meta oporbenjaka bio je župan Nikola Dobroslavić. Sjednica je započela izmjenama u sastavu skupštine, pa su tako presegnuli Ivica Dajak umjesto Mara Kristića te Vlaho Orepić. Nakon protokolarnog dijela krenulo se drito u glavu vijećničkim pitanjima mahom županu. Prvo je, prije nekoliko dana moglo se čuti da su grad i županija umješani u izbor načelnika policijske uprave Dubrovačko-neretvanske županije. Čak se navodilo da imate dva različita kandidata, gospodin gradonačelnik jednog, vi župane drugog, pa me zanima što je tu istina. Drugo pitanje, kako tumačite najavljenu tužbu protiv Republike Hrvatske od strane investitora u projektu Golf na Srđu? A župan je spreman na prvi udarac i po pitanju policije i projekta golfa na Srđu. Dakle, u postupku izbora kandidata i imenovanju načelnika policijskih uprava ne sudjeluju niti županije, a niti jedinice lokalne samouprave. Mi kao županija naravno nismo bili oko toga konsultirani, niti smo trebali biti, jer to je nadležnost Ministarstva unutarnjih poslova i oni su to odradili bez nas. Njihova je naravno odgovornost za ono što su proveli i ja sam siguran da su imali razloga postupiti onako kako su postupili. Ovaj potez mogu jedino tumačiti kao pritisak na državna tijela, pritisak na regionalnu lokalnu samoupravu da bi se izborila što bolja pozicija investitora u daljnjim postupcima pred našim tijelima, bilo na državnoj, bilo na lokalnoj razini, a čini mi se da je to svojevrsni pritisak i na sudstvo. Jedan od glasnijih kritičara HDZ-a potakao je pitanje stava oko projekta golfa na Srđu. Ja mislim da trebate biti odgovorni i čvrsto reći kakav je vaš stav. Ne možete se kriti iza županijske skupštine. Znači, kolega Marko vas je pitao koji je vaš stav, trebate ga reći. Pa što bi bilo da premijer Plenković kaže ja ću vidjeti što kaže Sabor. Premijer Plenković ima saborsku većinu, vi ovdje imate većinu, vi ste taj koji usmjerava razvoj ove županije i vi trebate jasno reći kako vidite taj projekt golfa na Srđu, u kakvom obuhvatu, a Visoki upravni sud je srušio tu odluku unutar koje je povećanje obuhvata. Župan pak u ovom slučaju poziva na oprez. Ovo je vrući krumpir koji nam je prebačen dan, mi ćemo se postaviti odgovorno kao što smo radili i do sada i kao što smo rješavali sve probleme, vjerujte, i u ovom slučaju. Ali nije tako jednostavno tko je za, tko je protiv. Nije tako jednostavno. Vidjeli ste sad i po pitanju ove tužbe. Ona ima isto neke želje da neko nešto pogriješi. Ali mi, vjerujte, ne mogu reći da nećemo jer niko nije nepogrešiv, ali teško ćemo pogriješiti. Nešto bliže poslovnom centru grada postavljalo se pitanje terminala u Gružu. Na ovako netransparentnom postupku ne može se dovršavati koncesija, to je moje osobno uvjerenje, iako mi imamo jednog predstavnika u upravnom vijeću, ali naravno da ne možemo sve
znati oko tog pitanja. Mislim da bi bilo najbolje i da je Upravno vijeće i ministarstvo na tom putu da sve vrati na početak. Sjednica je nastavljena izvještajem proračuna, a završena točkama u prvokupu. Nakon SDP-a, unutar stranački izbori kreću i u HNS-u. Cijeli postupak trebao bi biti gotov do kraja studenog. Mi smo na predsjedništvu prije nekoliko dana, odnosno u subotu, raspisali unutar stranačke izbore, odnosno donijeli odluku o održavanju unutar stranačkih izbora sukladno našem statutu, koji se moraju održati u roku od 6 mjeseci nakon lokalnih izbora. Dakle, sad tu negdje evo ističe taj rok. U narednih 2 mjeseca će se održati izbori u svim našim podružnicama u županiji, a potom i u županijskoj organizaciji. U ovom trenutku razmišljamo o kandidaturi za predsjednika županijske organizacije, dakle kandidaturi za poziciju na kojoj sam proveo i protekle 4 godine, obzirom da je županijska organizacija napravila nešto bolji rezultat nego smo imali prije 4 godine. Dakle, dobili smo nekoliko vijećnika više nego je to bilo prije 4 godine na razini cijele županije. U Opuzenu do sad nismo imali vijećnika i u Slivnu nismo imali vijećnika. U Opuzenu smo dobili 10%. Tako da sve u svemu, ja kao predsjednik županijske organizacije mogu biti zadovoljan rezultatom. Je li crtanje grafita umjetnost ili vandalizam, te gdje ih najviše ima po gradu, doznajte u prilogu kojeg je pripremio Hrvoje Curić. Iako Dubrovnik nema velikih problema s grafitima kao neki drugi gradovi, neosporno je da se pogrdni natpisi sve više pojavljuju na gradskim ulicama. Pitali smo bivšeg zamjenika gradonačelnika kako se grad nosio s grafitima do sada. Pa sigurno da smo i prije trošili dosta novčanih sredstava kako bi se isti uklonili, ali vidimo da je to danas uzelo maha. Neslužbeno doznajemo kako uklanjanje jednog grafita može koštati i desetke tisuća kuna. Raguš tvrdi kako je video nadzor bolje rješenje. Tako da bi sigurno trebalo ili kamerama one prostore koji se uvijek na neki način išaraju i na taj način uočiti vandale, jer na drugi način do sada nije urodilo plodom, tako da se nadam da će se ovo nešto u budućnosti promijeniti. Bivši gradonačelnik smatra kako grad nema problema s grafitima, no jedan grafit mu je ipak sporan. Nema ih malo, to je dobro za Dubrovnik, nema ih puno i kad nastanu, nestanu vrlo brzo. Jedno ostaje onim u košci koji su apsolutno neprimjereni. U Dubrovniku za dom spremni nije mjesto, grad koji ima drugu najstariju židovsku sinagogu, ustački pozdrav ne smije biti. Naši sugrađani nisu oduševljeni natpisima na brojnim zidovima grada. Ja nisam ljubitelj te vrste nazovi umjetnosti, iako ima nešto pojedini koji mi se sviđaju. Ali ovo što pojedinci pišu, nekakve gluposti po zidovima, to ne da bih zabranio, nego to bih kažnjavao. Valjda treba postojati neka kultura, a kultura potječe, ja, što se tiče djece, ja mislim i iz doma, odgoj iz doma. Mislite li da bi bilo možda dobra ideja da ima neko mjesto gdje ljudi mogu crtati grafite, gdje se mogu izraziti, a da to nije nakaradno? Ne bi ni to loše bilo. Mislim, omladina treba da se ispuše svojim željama na neki način. Pa ja baš i nobada, ne ide za tim, iskreno rečeno. Samo sam čula vezano za Mokošicu. O grafitima. Mislim da ovim grafitima svim u Dubrovniku nije mjesto tamo gdje su. Da je to stvara jedan nered, jednu sliku koja nije primjerena, znate. Pokušali smo se obratiti i aktualnoj gradskoj vlasti s upitom rješavaju li i kako problem grafita, no do zaključenja priloga nažalost nismo dobili odgovor. Izgleda kako će urbana umjetnost, bar još neko vrijeme, imati svoje mjesto u Dubrovniku. U proteklom tjednu na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježeno je 20 prometnih nesreća. Više informacija donosimo vam u kratkom bloku vijesti. U proteklom tjednu na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježeno je 20 prometnih nesreća, u kojima su 2 osobe smrtno stradale, a 7 ih je lakše ozlijeđeno, dok je 11 prometnih nesreća bilo s materijalnom štetom. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 687 represivnih mjera.
Tijekom sutrašnjeg dana na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske provešće se akcija pojačanog nadzora brzine kretanja vozila. U sklopu obilježavanja Svjetskog tjedna svemira i održavanja 333. znanstvenog simpozija Međunarodne astronomske unije 5. listopada u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik održat će se predavanje U potrazi za prvim zvijezdama u svemiru predavača Vibora Jelića, astrofizičara s instituta Ruđera Boškovića. Nakon predavanja uslijedit će promatranje noćnog neba staraca u organizaciji Astronomske udruge Korčula. Ulaz je besplatan za sve posjetitelje. Skup Marina Držića u režiji Ivice Kunčevića zaigrat će još jednom u teatru. Nakon rasprodane izvedbe na 68. Dubrovačkim ljetnim igrama, u ambijentu tvrđave Lovrjenac uspješnica će se ponovno odigrati u kazalištu Marina Držića, točnije u terminima 30. rujna i 1. listopada s početkom u 20 sati. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati obrazovno-dokumentarnu emisiju Tragom starine. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Povodom obilježavanja Svjetskog dana Alzheimerove bolesti sutra će se u dvorani Ivana Pavla II. Održati javna tribina. Na tribini će biti govora o poteškoćama s kojima se susreću obitelji oboljelih od Alzheimerove bolesti, a kratko će se predstaviti udruga DUSAB, te će se premijerno prikazati kratki dokumentarni film Donjerka Bana Jedan dan u kući bolesnika. Tribina je otvorena za sve zainteresirane uz slobodan ulaz. Učenici Ekonomske i trgovačke škole Dubrovnik proslavili su svoj dan. Dio atmosfere donosimo vam u prilogu koji slijedi. Brojni mladi ekonomisti okupili su se kako bi kroz prigodan program za dan škole prikazali na čemu su sve radili. Svake godine osmislimo neki program vezano uz obilježavanje toga važnog dana, a ove godine smo osmislili jednu priredbu koja sadržava prezentaciju rada naše škole tijekom prošle školske godine. Saznali smo i koje su točke pripremili učenici. Dvije dramske izvedbe, jedna je na temu života i rada Benedikta Kotruljevića, a druga izvedba je vezana uz život i rad Miha Pracata. Osim ovih dramskih izvedbi imamo glazbene i plesne točke u izvedbi naravno učenika naše škole. Ravnateljica tvrdi kako je ovo dobra prilika i da javnosti pokažu čime se učenici bave. Priredba je namijenjena i roditeljima naših učenika. Nama je želja da na ovaj način upoznamo i roditelje sa radom, aktivnostima naše škole. Svakako da je to prilika i da širu javnost upoznamo sa našim radom. Veliki uspjeh ostvarila je predstava koju su učenici pripremili za obljetnicu smrti Benedikta Kotruljevića. Evo, išli smo s ovom predstavom na Lidrano, s Benediktom Kotruljevićem, ispred na Lidrano. Također smo išli na Juventa Fest, gdje smo radili na radionicama i razvili neke svoje talente. I zahvalnosti prema ravnateljici odlučili smo ovdje odglumiti ovu predstavu. Ovom prilikom u proslavi su sudjelovali i sada već bivši učenici škole, koji su nam ujedno i pojasnili zašto je tematika njihove predstave jako bitna. Pa prvo, ove 4 godine su mi bile genijalne i stvarno škola mi je previše pružila, tako da ovo zlu koje sam htio uzvratiti. Pa gledajte, uvijek je bitno kroz teatar promotriti nekako realnost i svu tu stanje turizma i svega čime se Dubrovnik bavi, a mi to samo nekako pokušavamo prevesti da je zabavno i svim gledateljima i... Još jedna školska godina je pred učenicima Ekonomske i trgovačke škole. I bar jedan dan su imali priliku opušteno se družiti i zamijeniti učenje s pjesmom i plesom. Hvala lijepa na pozornosti, bilo je to sve za danas. Do sutra, srdačan pozdrav!